tri kandidacijske liste zastupnika iz reda koalicije HDZ-a Bosne i Hercegovine dobile po tri glasa, što znači da tih troje ide u Dom naroda. Znači lista koja je predložena iz reda HDZ-a 1990. je dobila također tri glasa, što znači da i taj izabrani, odnosno predloženi kandidat ide ispred Hrvatskog naroda u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, a dvije liste, znači lista HDZ-a, odnosno zastupnice Ive Raguž i lista zastupnice Vesne Šunj su dobili po dva glasa, znači njima slijedi baraž, odnosno izvlačenje koje će obaviti Središnje izborno povjerenstvo, iz razloga što ova županija od kanton daje pet izaslanika iz reda hrvatskog naroda. Kad su pitanje izaslanici iz reda bošnjačkog naroda, lista izaslanika zastupnika Džafer Alića je dobila šest glasova, znači taj kandidat prvorangirani na listi, to je gospođa Memidžan, je dobila najveći broj glasova i ona je kao kandidat iz reda bošnjačkog naroda najbolje rangirana i ide u Dom naroda. Što se tiče izaslanika iz reda srpskog naroda, znate da ih biramo dva, da su bile tri liste, da su sve tri liste dobile po jedan glas, što znači da sve tri liste idu u baraž izvlačenja Središnjeg izbornog povjerenstva. Što se tiče kandidacijske liste iz reda ostalih, tu smo imali samo jednog kandidata i jedan glas i taj zastupnik koji je imao svoju kandidacijsku listu je znači ovim činom i izabran u Dom naroda.